dragi mladi, od srca vas pozdravljam i radujem se što ste kao volonteri prisutni u promicanju ljudskog života. Neka vaš rad, vaša žrtva budu ono što će pridonositi mnogima da budu svjesni veličine života i poštovanje života od začeća do smrti. I evo, nastojte ne cijeniti samo tuđe živote, nego i svoje živote, ali jednako tako važno je poštivati i život svake osobe. Pa evo, važno je biti svjestan da se u tome može puno činiti, a vi kao graditelji, nositelji budućnosti svojim životom, svojim duhom, svjedočite da slijedite Krista koji je put, istina i život. On je sebe nazvao da je to, pa evo, mi kao djeca Božja nastojimo u tome slijediti njega. Bog vas blagoslovio.